150 obljetnice njegova rođenja. Veli Deželić stari, kao mnogi možda ovo se znate, je bio usko vezan sa društvom Svetog Jeronima, danas Hrvatskog knjižnog društva Svetog Jeronima. Njegov 20-godišnji dopredsjednik toga društva, u doba dok je on dopredsjednik bio tome društvu, dva su bila predsjednika. Kanonik Knežić i kanonik Fedo Rožić. To je razdoblje u kojem je Deželić najviše uspio napraviti na svom knjižanom planu, a i društvo je tada polučilo vrlo, vrlo vrijednih plodova i to respektabilnih plodova. Deželića pamtimo prije svega kao jednoga od autora mnogobrojnih romana koje je tiskao u samome društvu Svetog Jeronima. I ti romani su, evo, 90. godina, neki od njih, koliko se sjećam, dva i ponovo objavljeni, a za vrijeme od prvog objavljivanja u 20. godinama 20. stoljeća, ti romani su bili tiskani po 12.000 nakada, 26, 25, 6. Znači, ti su romani upravo bili na onoj traci pisanja romana, štiva za svaku kuću u Hrvatskoj, dakle na selu. I ti su romani bili obljubljeni, obljubljeno štivo upravo u seoskim sredinama. A to je i bila intencija društva Svetog Jeronima onda u 20. godinama i od osnutka samog društva, da društvo djeluje prosvjetiteljski na, dakle, na području sela diljem Hrvatske. I to se vidi, oni nisu samo književna djela objavile kao što možemo vidjeti iz starijih ovoga izdanja, nego su i praktične knjige objavljivane. Za seljaka ono što njemu bilo potrebno, dakle, bilo u obrađivanju njegova polja, u napređivanju gospodarstva, ne širi smislu riječi, tako da je to društvo onda bilo jedino uz akademiju osnovano. Zahvaljujem urednikom profesoru dr. Alojzu Jembriku. I htjela bih stvarno reći da je Deželić bio jedan izniman katolički intelektualac. Među prvima se pridružio Hrvatskom katoličkom pokretu na čelu sa biskupom Antunom Radićem. Bio je 900. prvi tajnik Hrvatskog katoličkog kongresa. Predsjedao kao laik Hrvatsko-slovenskom katoličkom kongresu, pa prvom Hrvatskom euharistijskom kongresu 1923. Ovdje u knjižici, kad budete čitali, vidjet ćete kolika je to aktivnost i na humanitarnom planu. To je njegovo čuveno utemeljenje, zapravo nastavak ideje njegovog oca Đure, utemeljenje društva uzajamne solidarnosti iz kojih je izrasla hitna pomoć, dakle pomoć siromašnima koji nisu mogli da im se pomogne, da se plati pomoć zdravstvena, da se, zatim utemeljitelji su i vatrogasnih društava, znači jedan veliki osjećaj čovjekoljublja. To ne samo da je bio jedan nesebični rad na njegovom polju kao bibliotekara, leksikografa, pisca, pjesnika, znanstvenika, nego i konkretan angažman da bi čovjeku onoga njegovog vremena bilo bolje. Dakle, i rodoljubno je osvještavao, ali i neposredno svjedočio svoj katolički angažman svojim djelima. I zbog tog uzornog angažmana i karitativnog djelovanja, Papa Pio XI odlikovao je 1922. Deželića viteškim redom Grgura Velikoga. Međutim, iako je bio, kažem, otac devetero djece i izrodio divne intelektualce koji dan danas, evo, ta familija je u znanosti i umjetnosti, šteta da nam danas nije mogao dr. Đuro Deželić mlađi doći kao i veliki stručnjak s područja fizikalne kemije i nekadašnji profesor medicinskog fakulteta, pa ga ja ovom prigodom i ispričavam
jer ima druge obaveze, na putu je pa nije mogao. Ali međutim, ono što smo mi htjeli ispraviti, to je jednu veliku nepravdu. Upravo zato što se Deželić isticao i kao gorljivi rodoljub i kao gorljivi katolik, zapao je u nepravedan zaborav, pogotovo u dugom i predugom razdoblju jugoslavenske hegemonije. Sa uspostavom Hrvatske države ponovno se budi interes za njegovo djelo, ali ponajviše za njegov ogroman romaneskni rad. Ja ovdje i navodim sve koji su o njemu pisali i koja su izdanja onda objavljena u novije vrijeme. Međutim, eto, mi smo htjeli upravo dati tu njegovu zadnju zbirku koja je možda i kruna njegovog katoličkog cilja, gdje povjerava sudbinu našeg hrvatskog naroda zapravo u ruke Bogorodici. Autor ima 4 zbirke pjesama, ali dok one prve dvije pjesme i Kopnom i morem, jer to su soneti koji su nastali kao jedan putopis u stihovima, tu je naravno, imamo i svjetovne lirike, rodoljubne lirike, čiste one romantičarske, pejzažne lirike, a naravno da već imamo i duhovne pjesme, ali ne u takvom opsegu. Međutim, možda prva pjesma, dakle, na prijelomu stoljeća, upravo zbog 1900. kad je bio i na hodočašću i u Rimu i sve, onda je nastala ta njegova zbirka u katakombama, gdje su ga zapravo to mučeništvo i idealizam prvih kršćana potakli na još gorljiviji njegov katolički angažman i koja je zapravo opjevao u tim pjesmama. To je već isto vrlo visoka poezija gdje se isprepliče i romantizam i neoklasicizam, jer ima jako puno helenskih usporedbi, u ostalom tu su i metričke i strofe, i saptička i asklepijatska i oponašanje antičkog heksametra, a ujedno imamo i jedno romantičarsko secesijsku ornamentaciju. Dakle, jedna vrlo bogata poezija, ne samo po svojoj ideji koja je nama bliska, nego 29. I po isključivo pjesničkom obličju, po strukturi, vrlo interesantna. Negdje je ona šire razrađena, kao, ne znam, u poemi Lidina ruža, negdje su to baš kraće cjeline, jer naravno uz ove antičke strofe imamo i Katrene, koje bismo gotovo rekli da ih je pisao Vidrić, samo Vidrić je ipak bio pseudoklasicistički hedonist, a ovo je isključivo vjerska tematika. A onda potom, kao kruna, taj divni putopis po njemu milim i dragim i najupečatljivijim hrvatskim marijanskim svetištima koje on očigledno i posjetio i duboko doživio i onda ih je htio i opisati. Međutim, prvo bih nešto samo kratko htjela reći o tom kontekstu. On je slijedio načela Šenoe i estetičara Franje Markovića u onom smislu da književnost mora služiti narodu. I također opet ona lijepa misao Franje Markovića da je lijepo ono što je ujedno i etički ispravno i dobro. Eto, to su bila ta zapravo poetska načela koja je Velimir Veželić stariji gradio. On je naravno tu djelovao u sklopu rada niza uglednih književnika, gdje ubrajamo i Kerubina Šegvića, Izidora Poljaka, velikog prevoditelja svih latinskih imena na hrvatski, Isusovca Milana Pavelića, zatim poznatog grkokatoličkog svećenika Jovana Hranilovića, zatim Đuro Arnold je tu bio, Ferdo Rožić, Ivan Evangelist Šarić, Ljubomir Maraković, Mate Ujević, kasniji već i Petar Grgec, Josip Andrić, svi su oni slijedili te starije, potom kao mlađi na toj velikoj jednoj misli vodilji spojiti lijepo i dobro i stvoriti književnost koja je u službi naroda.
Naravno, kad su modernisti, kad je recimo, pogotovo kad je poslije pobjedio i ekspresionizam i avangardizam, da je donekle došlo do manjka interesa za pravac Velimira Deželića, koji je u biti ipak ostao vjeran romantizmu. To je zadnji proplamsaj romantizma. Međutim, on je doista, iako nije bio profesionalni književnik, nego je bio, znamo da je radio i kao direktor Nacionalne sveučilišne biblioteke, da pa će i sagradio tu prekrasnu zgradu koja je danas sjedište Državnog arhiva i Metropolitane, da napravio silne kataloge, leksikografske jedinice, dakle nevjerojatan požrtvovan rad je uložio u tu djelatnost, ali pjesništvo je bila njegova slobodno vrijeme. Dakle, slobodno vrijeme je utrošio u pjesništvo. Kraljica Hrvata je njegova posljednja zbirka 1936. U njoj je on na jedan lijepi način isprepleo svoju ljubav za povijest, jer vidi se po nizu tih povijesnih romana da je strastveno, znanstveno proučavao povijest i poznavao povijest. I on je zapravo htio i tu, kroz stihove, popularizirati povijest našega kršćanstva i pojedinih naših znamenitih svetišta. On je dakle isprepleo povijest i legendu, ali i usmenu narodnu predaju. Jer, kao što znamo, romantizam ljubi tu legendu i to nije slučajno, jer povijest je egzaktna, realistička, to su dokumenti, a legenda daje ono nadstvarno, ono pomalo i mistično, i zapravo je on htio i tu pokazati, i to je zapravo jedan odslik njegovog i modernizma, da kroz nadstvarno, irealno, mistično, transcendentno, se nadopunja ono realno. Jer tako je on, normalno, i svoju vjeru poimao. I zato je, to su naravno temeljne značajke i romantizma, prema tome on je kao tipičan romantičarski pjesnik, ali i osobno uvjeren u to da ova granica irealnog, neprotumačivog može nadopuniti one povijesne podatke, onu potku. I tako je to onda i primjenjivao u svojim pjesmama. Ono što bih ja svakako možda još htjela malo nadopuniti, on je bio na tragu Harambašića, Šenoe, profinjen, odmjeren u svojim izrazima, elegantan, a mislim da je na neki način i on zaslužan i sa tim svojim neoklasicizmom i sa tim romantičnim mislima da je ipak i on anticipirao i Kranjčevića, koliko je god Kranjčević otišao u jednu sferu buntovnu koja probija okvire ovog romantičnog kruga, romantičarskog, također zapravo je pravilnije reći romantičarskog, jer je to stilska formacija koja kod nas ima iste odrednice kao i u Europi. Zašto baš marijanske pjesme? Možda zato jer ja sam ovdje na stranici 62 izvadila iz biografije njegove jedan korak njegovog obraćenja. U Beču, kad se odlučio izmiriti sa ocem, kad se odlučio vratiti u Hrvatsku i napustiti strani svijet, on je upravo pred kipom Bogorodice doživio vlastiti duhovni preobražaj. On je vrlo dugačak i dirljiv, ja ga neću sada čitati. On je preuzet iz tog dijela Kakvi smo bili. Njega ćete moći naći u knjižici. Dakle, on je uvijek bio katolik, ali normalno da čovjek u određenom trenutku života, jeli, pogotovo u stranom svijetu, otvoren je raznim sadržajima. U pjesmama su ga zanimale razne
filozofije. On je recimo, zanimala ga indijska filozofija, što se vidi u nekim njegovim ranijim pjesmama. Dakle, bio je otvoren razno raznim utjecajima. Mlad čovjek u to doba se i zaljubljuje, naravno on se i oženio i onda je pisao ljubavne pjesme. Dakle, on je uvijek bio katolik, ali nakon ovog preobraćenja, to je upravo nešto posebno, on doista postaje uzor katolik. I to ne kažem samo tako, nego to je doista bilo. Da nije imao već tada ne znam koliko djece, mogu se slobodno zarediti. Koje je to bilo osjećanje za pravdu, za grijeh, za etiku. Mislim, dakle, doista je imao jedno preobraćenje gdje možemo djelovati i reći da je nastojao djelovati i živjeti sve. Ono što bi još htjela nadopuniti, on jako eksponira taj jedan zanosni govor koji oscilira u naglašenim kontrastima. To je općenito karakteristika romantizma, ali s time je on htio naglasiti još uvijek jedan taj veliki rascjep između zemaljskog koja često vodi prema grešnome i nebeskome koje vodi prema svetome. Dakle, baš je htio djelovati, apelirati, zato je možda taj kontrast tako jako i podcrtavao. Ne bih vas previše možda gnjavila, ovdje je doista jako opširan moj pogovor, a imat ću sreću sada da je na prvom kongresu književnosti kršćanskog nadahnuća koji se sad u subotu će se održavati u Križevcima, evo bit će i doktor Razom i puno naših intelektualaca i profesora, da ću imati prigodu govoriti o Deželiću, pa će i jedan širi rad o cjelokupnom njegovom duhovnom pjesništvu biti tamo zastupljen. Ja bi rađe umjesto toga pročitala vam jednu pjesmu, evo da uzmemo možda Majci Božjoj Remetskoj, koja je vrlo isto tako zanimljiva jer ona spaja njegov onaj romantični zanos za lijepi krajolik. Tada su Remete stvarno još bile Remete, pustinja. Dakle, na pustom mjestu nije bilo toliko kuća, nije bilo izgrađeno. Zbilja se tamo išlo kao u neku pustoš, a ne kao danas. I zato taj prelijepi opis pejzaža, naravno uvijek i ta duhovnost velika, jeli naši pavlina koji su tamo nekoć boravili, a kad su nestali, evo danas imamo oce Karmeličane tamo. I dakle, da vidite kako je on spojio i rodoljubni taj osjećaj, kako je htio naglasiti da su upravo naši djedovi Hrvatski sabor, da je proglasio Majku Božju zaštitnicom hrvatskog naroda i da je otuda taj naziv Fidelissima advokata Croatie s kojim on i završava ovu pjesmu. I dakle, da je spojio i romantiku, ljepotu tog prostora, spojio je povijest prve fratre Pavline koji tu dolaze, koji grade samostan, koji tu djeluju usprkos toga što su i Turci vješali i rušili, ali oni opet uporno obnavljaju, ustraju i naravno zaštitu Gospe Remetske koja nas je pred tolikim narodima koji su nas htjeli osvojiti, lijepa zemlja, mali narod, to je vječita i sreća i nesreća naše zemlje što i danas proživljavamo, jeli? Tako da evo ja ću završiti sa njegovim riječima da vas previše ne zamaram, a evo u knjižnici će biti onako u detalje, ja sam doista analizirala taj odnos povijesti i legende u svakoj pjesmi, što je prevladalo pjesniku, da li mistični doživljaj, da li to nadstvarno. Recimo samo kao jedan mali primjer ću reći gdje mu je prevladalo nadstvarno. Prevladalo mu je u Gospi od Škrpjela. Tako da njemu se tamo, to se zna da su pomorci u zahvalu steli Maris kao zaštitnici mornara u Svetog Nikole, Svetog Krištofa, kamenje stavljali od čega je nastao taj divni otočić gdje je naša Gospa Škrpjela u zaljevu Poke Kotorske.
Međutim, on je i tu sliku smatrao da se ona čudotvorna pojavila. Dakle, on je se tu priklonio predaja. Mi znamo da je zapravo ona nastala normalno poslije po naručbi bogatih patricija, koji, naših koji su naručili od Lovre Dobričevića da naslika ovaj tu prelijepu sliku, i ta slika je naravno povijesno umjetnički puno puta analizirana. Ali to normalno nije bitno za pjesmu. Za pjesmu je bitan onaj najjači doživljaj koji je u narodu ucijepio pobožnost. I to je Deževiću najvažnije. Ja ću sad ipak ovdje se vratiti našem Zagrebu i pročitati samo za kraj Majku Božju Remetsku. S proplanka gorskog šumi šum, rosa se krijesi čista. Pozdravlja sunce njive i drug, biser je trava blista. Radosno skače brbljavi drost, jače rumenici hlad. Uzalud zgasit sunce će mrak, nikad tu ne vlada tamo. Djevice Remetska, tu je tvoj stan, valja tek do tebe doći. Ti ćeš nam uzeti posljednju bol, dignuti koprenu moći. Dok je samoživ iskvirin, šikar je krčio gusto, ti si nam ružice sadila na polje tužno i pusto. Kada je skladno pjevao zbog bijelih vratara Pavlina, bijele si knjige učila ti hrvatskog neukog sina. Urlala bura da sruši naš dom, teška nas gušila tama, htio nas prožret vječiti mrak, ali ti si bila s nama. S nama si, gospo Remetska, kano pred stotinu ljeta, sve si nas pod svoj zakrila plašt, djevice blaga i sveta. Milosno pomažeš bijednike sve, slijepe i gluhe i kljaste, s neba progoniš oblake zle, mrtke, zlobne i tmaste. Pred tobom morali slomit su snijeg, Mongoli, Turci, Avari, stavili zato na barjak te svoj, djedovi naši stari. Klečeći svijetu proglasili sve pobožni tvoji Hrvati, da si sveta najvjernija hrvatskog kraljevstva. Nakon prikazu i vrijednosti ove zbirke, samo bih dodao da je ilustracije napravio za zbirku Kraljice Hrvata Vladimir Kirin, a naslovnu sliku na obotu izradio Kamilo Ružička. I još jedan mali jedan podatak. Svi često puta u doba, pa još je mjesec, Krudice. I da je njegova pjesma Kraljica Svete Krudice Budi nam spas uglazbljena. Uglazbio ju je dominikanac Jordan Vicurin. Prema tome i tu je ostavio evo, u traga i u notama. Dakle, njegova riječ je ostala i u notama. Evo, hvala lijepa. Idemo na drugu zbirku. U ostalom, to je u skladu izdavačkog programa društva, književnog društva, Knjižnog društva Svetog Jeronima, koje od samog početka objavljuje i prozu i pjesme i autora laika, u ostalom i naš Deželić je bio laik. Jasno, i duhovni lica također objavljivaće. Ovdje je pred nama autorica Vera Grgas, koja je upravo sjela ovdje pred nama. Mislim da će i predstavljač i autor pogovora Mirko Ivanjić nešto više reći, jasno. I pozdravimo ovdje autora crteža Sašu Šekorajnu, koji je evo uzeo sebi slobodu duha na inspiraciji riječi Vere Grgas, teksta, zbirke pjesama koji ste evo vidjeli, a zove se Arhitektura savjesti. Reći ćete kako se ona poslužila evo arhitekturskim rječnikom, Bogadagri, to će nam Mirko više reći o tome, a i ona sama, jer doista zavređuje ova zbirka da bude i jest objavljena u našoj evo ediciji, u našem izdavačkom planu Hrvatskog književnog društva Svetog Jeronima. Pa zato molim našega
evo, i svoga kolegu Mirka Ivanjaka. On se je podrobnije pozabavio pjesmama Vere Grgac. Pa Mirko, izvolite ili izvoliš, molim mi to. Hvala lijepa. Pozdravljam vas srdečno sve u ovom časnom domu, od kojeg po mom sudu časnijeg nema, gdje su doma evo i otac hrvatske književnosti Marulić, sveta braća i naš bibličar sveti Jeronim, pa uistinu i počasti kuće, ali i onima koji na neki način duhovno stanu i prebivaju ovdje, mislim da je čast svima nama što smo ovdje, osobito Veri, tim više što, evo, Grgac i Grgec su negdje blizu. U genitivu, verde, tu bi se malo sporili da li u genitivu se spajaju kad se muške prezime deklinira, da li bi to bilo isto Grgca ili ne bi, ali to nije ni bitno. Ono što je bitnije, jer i Petar Grgec i Radovan, i svi su oni zapravo, kao i Deževići kojima smo čuli, bili orijentirani u jednom kršćanskom duhu, a i upravo pred nas evo Vera dolazi sa svojim kršćanskim duhom, arhitekturom savjesti, jer ono kako ona ukratko u svom životopisu ovdje napominje, ime su joj dali po svetoj Veroniki, a po nekima sveta Veronika je dobila ime, da je malo tehnika interpretacija, Vera ikona, da bi to bila istinska slika, zato što je ona dobila istinsku sliku Krista u onom rupcu u kojem se otisnuo taj presveti lik, a upravo zbog toga što je imala samilosti, na taj način to je ostala nekakva trajna simbolika u kršćanstvu, kad god obrišemo znoj i krv sa lica patnika, u našu dušu se utiskuje Kristof lik. A kuda bi se mogao Kristof lik utisnuti ako ne u jednu izgrađenu savjest? Pa evo, to je i naslov ovog dijela, arhitektura savjesti. No, moram prije nego što bi ja htio da čujemo malo i Veru, ja bih rekao još samo ovo, da je Vera Grgac poznata puno više po svojim kajkavskim tekstovima i zbirkama. Tako je ona, ovo je četvrta zbirka zapravo pjesama, do sada je objavila zbirku pjesama Bistra, Stara i Naša 2009. Pa Zakaj 2011. Zgubljeni ljudi 2012. A naravno da je objavljivala i po raznim zbornicima i pjesme i putopise, pa ih imamo svugdje prisutne u periodici i zbornicima poput Glasa Bistre, Milosti puna u Mariji Bistrici, Hrvatsko Zagorje, Zaprešički godišnjak, Življenske staze opet iz Bistre, Bogore, Srednjujem, Križevci, opet čuli smo se Križevcima, na put do neba također prisudjeluje, znači na tim susjetima križevnika nižnog kršćanskog stvaralaštva u Križevcima, pa i u Hrvatsko-zagorskom književnom zborniku u Klanjcu, Škrinjici, Varani i tako dalje. Znači ona je prisutna, a ono što je vrlo bilo meni interesantno, jer ja je znam, pa možda i previše obično doživljavam, kada se čovjek iz Londona javio, slušao sam, kaže, jednu emisiju o jednoj ženi, kako ta govori kajkavski, pa to više nigdje ne možeš naći. Ja sam rekao, znam, u istinu nema bolje interprete kajkavskog pjesništva od Vere, kad čita svoje stihove napose. A sada ćemo pak čuti, jer ova jedina zbirka nije stvarana na kajkavskom, recimo književno, kajkavskom književni, jer ti kajkavske književni i jesu. Međutim, stavili smo s malom dijalektalnu razinu, vjerojatno zbog toga da oslabe, jer tu su vam sve brane od neke posebmašne globalizacije i anglikanizacije. Ostaće još, znate, ovo što je na selu, ono što to još drži, tamo će još čovjek održati kao što je uvijek održao vjeru, tako će i čini mi se književnost na tim marginama društva ostati stamina i čvrsta. No, ja bih sad htio ipak čuti prije nego nešto kažem više o toj zbirci, da
vera nama po svom izboru da sliku, veru, ikonu i o svojoj zbirci. Da vidimo kako čita u standardnu zbirci. Hvala. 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 Hvala lepa, ja sam doma na Kajkavici, ja s Kajem svaki dan živim i spim i furt smo skupa, ali evo, hvala, budem probala, evo tako. Prije svega, ja vas sve pozdravim i svima vam se zahvaljujem. Pa evo, sjećanja. Zamora kao paučina obavija sjećanja, škrinja i ruho domaće ljepotu prošlosti čuva, tek pleter naslutiti daje svetost dvorišta i domovine. Sjetna šutim. Osjećam težinu dana, nemoć i snagu svemoći, svanulo još nije, posrećem hodajući, uzdišem i udišem mir iz dvorišta, oblaci prolaze skrivajući sunce, sunce koje iza oblaka toplinu daje. Novi ljudi, energični, puni ambicija, umočeni u svakodnevne opačine svoje, stoje novi ljudi, u duhu vremena oblikovani, potom načeti zubom vremena, novi postaju stari, ne osjećaju, bez sjećanja, bez prošlosti, novi ljudi budućnosti. Kairos. I to je u njemu promijenilo cijeli život. Evo, mi smo spomenuli, odnosno, ne znam, mislim se nije dotaklo, kako su Deželići uspovezani uz Udrugu braće Hrvatskog zmaja. Znači, također jednu udrugu koja se bavila promocijom hrvatske kulture i povijesti. Osobito pazivši pritom da velikane hrvatske, poput Zrinskih i Frankopana, postavimo na jednu poziciju svjetla hrvatskom narodu. Evo, na neki način tu se zapravo prelama ili odnosno može se paziti neka koincidencija, jer kod vere imamo stalno prožimanje kronosa i kairosa. To su dvije suprotnosti koje neprestano teku, vrijeme ide svojim putem, ono se ne zaustavlja. A kairos je trenutak. Ali koji trenutak? Ne bilo koji trenutak, nego trenutak, radostan trenutak u kojem čovjek može, ono što bi Grci rekli, sreća je kosata sprijeda, a otraga je čelava. Kad prođe, više nemate zašto prijeti. Kairos je sretan trenutak kojeg čovjek može prepoznati i promijeniti sebe i druge. A što je to drugo kairos nego savjest koji onda suobličavamo tim trenucima, jer na kraju krajeva i poezija je takav trenutak kada jedan motiv može postati, evo, to Vera najbolje zna, jer ja sam osobito pratio njezino kajkavsko stvaralaštvo. Motiv kod nje postaje sama poezija već, jer prepozna taj trenutak. Prepoznala ga je kad je s mamom bilo na Bistrici. Pa meni se to dojmilo kad se ona rasplakala i ona, sad je plačeš, mama pita. A ona veli, vrlo jednostavno, zato kad je to majčici Božjoj milo, a meni hasnovito, ali to bi shvatila već kad odrasteš. I ona samo zaključuje jedan redak da je ona to shvatila, znači odrasla. Shvatila zašto je mama tada plakala. Znači, majci Božjoj je milo, a vrlo je hasnovito. I mislim da to jesu ti trenuci koji u pjesništvu otvaraju prostor za taj kairos. Mislim da je Hans-Jürgen Heise rekao jednom svom, on je poznat njemački pisatelj i kritičar eseiste i pjesnik, rekao da će poezija biti forma budućnosti.
jer je kratka i sažeta upravo kao što su pjesme Vere Grgac, kratke, sažete, onda čak koji put lišene one dekore, dekora koje kod poetike nekako očekujemo ili bogatstvo nekih slika, jer je to kratka forma koja izriče ono bitno. Sad, da li je Hans-Jürgen Heise bio u pravu kad je to rekao da je to forma budućnosti ili ne, ja koji put dvojim u tome, jer mi se čini da se da ne prepoznajem taj utjecaj poezije u našem životu, da je on jednostavno ide nekim čudnim putem, ili pak neka druga poezija, to bi moglo biti puno vjerojatnije, neka druga poezija vrši utjecaj na naše društvo i na našu preobrazbu. Nipošto ne ona koja bi trebala biti arhitektura savjesti, a to vidimo osobito i to Vera izvrsno dotiče u našem društvu, zapravo društvu koje je zapravo te savjesti nema. Kad vidite naše suvremeno društvo, kud ide i kakva koncepcija, što rukovodi ovo društvo, onda je uistinu ova zbirka pjesama podsjetnik, jedan trak da bismo trebali nešto početi mijenjati u svom životu. Ja bih još htio, da ne znam ako još imaš jednu pjesmu koja bi upravo išla u tom smjeru. Recimo, da još napomenem samo kako ona, naravno, inspirirana i psalmodijskim duhom i mudroslovnim knjigama, tako ima ona pjesma, možda bi tu trebalo citirati, postoji vrijeme svega, ono biblijski tekst koji nas koji put zapanjuje kad kaže postoji vrijeme rađenja, vrijeme umiranja, vrijeme mira, ali vrijeme ubijanja. Čovjek se ono pita kako to može postojati. Evo, u Bibliji postoji to, a i mislim da ima jedna takva pjesma koja bi bila zgodno ju pročitati. Može? Toga vremena sam ja napisala 25 stranica, a kad bi se prisjećala još bi ih bilo toliko. Vi ćete pročitati. Evo, ovako ćemo. O vremenu u vremenu. Vrijeme iščekivanja, očekivanja, čudesa, čudno vrijeme. Vrijeme teških odluka, pogubljenja, žalosti, stradanja. Vrijeme ljutnje i opraštanja. Vrijeme uzaludnih nadanja i nazadnih ideja. Potrošeno vrijeme, nepoživljeno vrijeme. Život je vrijeme, vrijeme u kojem živimo. Živjeti s vremenom, teška vremena. Vrijeme rata i preokreta, vrijeme pokreta i susreta. Vrijeme neizvjesnosti, nevinosti, nesvijesti, mirovanja, treptaja oka, okom, srčanog aresta. Vrijeme umiranja, vrijeme lažnih proroka, vještice, inkvizicija, masona, kajanja, kratkoća vremena. Čovjek kao pokusna životinja kroz sva vremena. Vrijeme ljudskih vrijednosti koje ne vrijede. Vrijeme kuge, kolere, velikih epidemija, potresa, potopa. Vrijeme koje nam je određeno, unatoč vremenu vremeni pismo. Vrijeme buđenja, čuđenja, kaosa, tempore criminis, vrijeme šutnje, uzbune, štajkova, buna, revolucija, ratova, izbora, prosvjeda, utopije, kolonijalnih osvajanja, vrijeme ideologija i ideologije kroz vrijeme. Prijelomno i prijelazno, vrijeme epohalnih otkrića, jubilarno, uvijek nikad vrijeme, ad calendas graecas, nepostojeće vrijeme. Vrijeme prve ljubavi, strasti, mudrosti, vrijeme zanosa, ponosa i prijateljstva. Vrijeme mladosti i muževnosti. I žene imaju svoje vrijeme. Vrijeme trudnoće, majčinstva, odrastanja, učenja. Ispunjeno, izgubljeno, neprilično. Vrijeme dobrih prilika, potrošeno. Vrijeme novac. Posljednji trenutak, trepta i tren. Nemjerljivo vrijeme, trajno vrijeme, ključno, bezvezno, obvezno vrijeme radi za nekoga. Vrijeme u kojem živimo, bračno vrijeme, vrijeme rastave, obećano vrijeme, ponuđeno vrijeme, vrijeme nekoga pregazi, za nekoga radi.
vrijeme ispred nas, iza nas vrijeme. Vrijeme usitnjavanja istine, vrijeme gomilanja kapitala, vrijeme korupcije, vrijeme vraćanja dugova, vrijeme vladanja, vrijeme nemogućih misija, savršeno i svršeno vrijeme istovremeno. Pravo vrijeme, poželjno vrijeme, stotinka sekunde određuje bolje vrijeme. Kratko, vrijeme koje prolazi, ono određuje buduće vrijeme, i trajanje je vrijeme, i vrijeme sretnog trenutka, i kronos i kairos. Zaustavljeno, određeno, točno, bilo koje vrijeme, vrijeme prije računanja vremena. Vrijeme je opasno, nesnosno, unosno, zahtjevno, nepodnošljivo. Vrijeme prolazno i neprolazno. Sunce određuje vrijeme sjene. Putovanje kroz vrijeme, putovanje ispred vremena. U nadolazećem vremenu malo tko će mariti za naše vrijeme. Opet dolaze vremena mržnje, tuge, obožavanja veličina, slave, posljednja vremena. Imaš jedan pasus, ali taj bi ostavio za kraj. Evo, mi zapravo i možemo tako, naravno ona je preskakivala puno toga da bi ostalo vama da možete čitati. I ne samo vrijeme migrene i ne znam čega, svega ima vrijeme, ali ono što je možda najinteresantnije, ona ima završni postih koji je zapravo svojevrsna zahvala i kod koje bi ja ostao htijući da i tako postane. A taj stih glasi: vi ste upravo bili dio mojega, a ja falačec vašega vremena. Hvala. I on biti skupa. A onda i sad moj hvala svima vama, društvu koje je evo izdalo, doktoru Razumu, doktoru Jembriku, mojemu recenzentu, profesoru Ivanjiku, koji je tako lijepo govorio, mojemu lektoru i korektoru, profesoru Cesacu, kojem prati kako, mojemu ilustratoru Saši Šekoranji, on se ispričao, ali je gospođa Majka tu, koja je došla, evo ga, hvala vam svima od srca i pročitajte, pa vi ćete još dodati nešto svoje. Do pete zbirke. Kraju bi vas samo zamolio, ukoliko ste u mogućnosti, dođite nam opet.